Ajde li molim vas iz one prostorije mi zaista i dođite. Dobar dan svima, hvala što ste došli. Sazvali smo ovu pesnicu zato što se uskoro priprema skupština Šibensko-kninske županije. Moram naglasiti da odnos između dvaju glavnih koalicijskih partnera unutar županije i dalje ne funkcionira. Dapače, dvije liste koje su došle zajedno na izbore i koje su naponudile župana, odnosno zamjenicu župana, ne funkcioniraju zajedno. Se pozivaju putem medija, putem društvenih mreža, preko Facebooka. Sjednice županijske skupštine sazivaju se u onom krajnjem roku, znači 3 mjeseca nakon posljednje, a i uvijek se u svaku skupštinu i ime velika buka. Među koalicijskom ili programskom većinom ne postoji koordinacija, ne postoje zajednički sastanci, ne mogu reći da nije bilo pokušaja, bilo je pokušaja. Međutim, to je uvijek ovako nakon nekog prozivanja jedne s druge strane pa se sastane, ali uglavnom kontinuiteta nema. Želim reći da je odnos zamjenice župana i samog župana prilično katastrofalan. One su prve dvije osobe ove županije i očito da ne mogu funkcionirati zajedno. Čitamo o tome na Facebooku gdje zamjenica župana proziva župana javno. Ovim putem pozivam, smatramo da je to jako potrebno da se dogovore napokon i da počne funkcionirati ne samo zbog njih, niti zbog nas, zapravo sigurno ne zbog nas, nego zbog onih ljudi koji su ih i birali, jer ljudi su ih birali u paketu, znači kao župana i zamjenicu, prema tome oni su također odgovorni i trebali početi funkcionirati zajedno. Zadnja situacija koju smo imali je ova situacija sa Šibenskom narodnom glazbom, gdje nema tko nije imao nešto za reći. Pretpostavljam i nadam se da je ta situacija riješena. Imali smo takvu situaciju još prije 7 godina u gradu Šibeniku, ali kada je ta situacija bila promptno riješena, a nadam se da će i sada to tako biti. Inače, smatram da oko 6000 kuna, oko 575 tisuća kuna koje se daju i županije za kulturu, da je to samo malo za kulturu. Evo, ja uopće nismo znam da mi imamo razgovaranje oko 375 tisuća kuna za kulturu, mi smo mala općina, što je to u odnosu na županiju. Ako smo 5-6 puta manji, onda bi trebalo proračun županije za kulturu biti 5-6 puta veći, što nažalost nije slučaj. Svi se u onim izjavama su se busali na tradiciju, na očuvanje kulture. Ti ljudi koji rade u kulturi uglavnom provode svoje slobodno vrijeme, daju svoje znanje volonterski. A ako već trebamo davati, a moramo davati javni novac za tako nešto, onda ne smijemo dozvoliti da dajemo sitnice, odnosno sitne iznose. Što se tiče nas u SDP-u, situacija tijekom ovih posljednjih godina dana u Županijskoj skupštini mi smo inzistirali na sazivanje tematske sjednice za brzu cestu Šibenik-Drniš-Knin. Međutim, također su inzistirali da ne budu pozvani samo vijećnici i pročelnici, nego da se pozovu i svi oni načelnici i gradonačelnici općina i gradova koji se nalaze na trasi moguće brze ceste, ali također i svi relevantni stručnjaci iz tog polja kako bismo konačno dobili odgovor je ta cesta uopće moguća ili ne. Ja znam da su neki govorili da to nije moguće, a znamo da ih puno njih obećavalo vezanih 30-40 godina. Ne želimo da to bude samo obećanje, nego da krenemo sa konkretnim koracima. Također ćemo na ovoj skupštini tražiti i od župana izvješće o stanju laguni, lagunama u Kninu, jer to je jedno od onih pitanja koje se tiče apsolutno svakog građanina ove županije, jer ove su normalno pitanja voda u kojoj svi u županiji živimo naravno. Također smo pokrenuli i inicijativu o zaštiti Maja Valka u Rogoznici, za koju se nadamo da će jednog dana biti i park prirode, odnosno da bi se tako spriječila tajna devastacija uz i okolo Zmaja Valka u Rogoznici. Za idući proračun, znači za proračun 2023. godine, mi u SDP-u ćemo pripremiti set prijedloga koji ćemo javno prezentirati tamo i krajem ljeta. Također, svi ti prijedlozi bit će u skladu s našim izbornim programom koji smo imali lani prilikom lokalnih izbora, kada je kandidat za župana bio moj prethodnik.
što se javljaju određene tendencije u turizmu, gdje ljudi pokušavaju živjeti u skladu s lokalnim stanovništvom, u skladu sa faktorima održivog razvoja, a to znači da se žele unutar županije micati, tj. Pomicati unutar županije s javnim prijevozima. A to kod nas ne da ne funkcionira, nego praktički nema. Te također je govorio, a to napominjem sada, da imamo manjak razvojnih strategija, a bez razvojne strategije ne možemo napredovati kao županija. Također smo upozoravali još zimus da postoje određeni problemi tijekom raspisivanja javnih natječaja. To ako se sviđa, govorili smo o problematici izbora direktora Cesta Šibenik d.o.o. A sada vidimo da tako nešto se ponavlja i prilikom odbora direktora zajednice županije. Također vidimo i da su povjerenstva koje je župan odabrao sam, a ne putem odbora za izbor i imenovanja, imali određenih problema prilikom svog rada. Kad smo već kod izbora direktora turističke zajednice, napominjemo da SDP nije sudjelovao nikakvim raspodjelama plijena, kako to neki vole nazivati, odnosno nismo tražili na kredit da se fotelje. Konkretno gospodin Krešin Mišakić, trener, jest član naše stranke. On se na temelju svojih kvalifikacija, referenciji prijavio kao individualac na taj natječaj i očito da je turističko vijeće odlučilo upravo njemu pokloniti svoje povjerenje.